Korisnicima se nude usluge gerontodomaćice, pomoć pri obavljanju kućanskih poslova i dostava lijekova. Pomaže im se pripremiti drva za ogrjev. Radi potrebe vježbanja i rekreacije na pola radnog vremena zaposlen je fizioterapeut. Ipak, najtraženija je usluga dostave toplog obroka. Zbog toga se naši korisnici sa područja Buzeštine uglavnom odlučuju za smještaj u vremenu kada već doista ne mogu brinuti o svojim osnovnim životnim potrebama. Kad me pitaju za organizirane dnevne aktivnosti, to je nešto, često susrećem se sa pitanjem da li je to nešto kao vrtić za odrasle, pa možda bismo to mogli i tako nazvati. Jer korisnici dio dana mogu provesti u domu za starije i nemoćne na Goričici, u kreativnim, glazbenim i rekreativnim radionicama. Time je i standard usluge za starije osobe na Buzeštini viši. Ono što je iznimno važno je to da smo mogli zadržati uslugu prijevoza zahvaljujući potpori grada Buzeta, budući da se stupanjem novog zakona o socijalnoj skrbi ne priznaje usluga troška prijevoza korisnika, a ta usluga je za naše korisnike iznimno važna. I to zbog nepostojanja javnog prijevoza, u većini slučaja radi se o samačkim domaćinstvima. Grad Buzet osnivač, odnosno prvi u Hrvatskoj koji je osnivač doma za starije i nemoćne osobe i prvi smo u Istri koji smo počeli s provođenjem programa pomoći u kući i aktivnosti dnevnog boravka, tako da je ovo prirodan slijed da smo se uključili i u podržavanje ovakvih dodatnih aktivnosti. Van institucionalne aktivnosti i pomoć u kući trenutno koristi više od 190 korisnika. To je mnogo veća brojka od samog smještenog kapaciteta doma. Naš sljedeći sugovornik u domu boravi mjesec dana. Super je, imamo jako aktivnosti, imamo vježbe, imamo hranu dobru, imamo dobro društvo, sve. Ja sam jako zadovoljan to vreme koje sam tu. Zabavno mi je dosta. Naše sve prati ovci i naše šefice su nam dobre, nas podučuju što ne znamo, smo zaboravili što smo stari. Sve ove aktivnosti ne bi bile moguće bez da se Buzetski dom za starije i nemoćne nije prijavio na brojne projekte, a sve u cilju podizanja standarda i kvalitete života osoba treće životne dobi Buzeštine. Sve ptičice iz gore spustile se na more.